Nera Mamić podijelila je svoja razmišljanja o glazbi, ali i otkrila svoj vlastiti Alamo. Aurea Fest Požega 2019. bogatim programom obilježava 50 godina festivalske tradicije. Mnogi drugi objavili spot za pjesmu Dinosaur. Alamo je ime teksaške tvrđave za koju su se vodile teške bitke i danas muzeja, ali i teksaški i američki simbol herojskog otpora. No Alamo je i naziv drugog samostalnog singla Nere Mamić u kojem po prvi puta sudjeluje autorski. Bilo je izazovno pjesmu nazvati Alamo, pogotovo u ovom području, jer svi su sigurno pomislili, oni koji su znali što je Alamo, na onu drugu konotaciju Alama, ali meni je došla neka potpuno druga konotacija Alama, a to je ono kad je izvjesno da će nekakav pad biti tu i da se nešto loše sprema i događa, a ti dalje ono se beskompromisno boriš za nešto ili nekoga, tako da je zapravo to ono što za mene predstavlja Alamo, kad je pad tu, ali ne odustaješ od nečega što misliš da je vrijedno. Glazbu i aranžman radio je njezin stalni suradnik i producent Olja Dešić, dok je Nera inspiraciju za tekst pronašla u vlastitom životu. I onako u međuljudskim odnosima, a i u ovom poslu kojim se baviš, nekako svi koji su sa mnom i došli u nekakvu suradnju su primijetili da sam dosta onak beskompromisna po pitanju tog nekog izričaja koji volim, a to je taj soul funk koji stvarno volim pjevati, iako možda u Hrvatskoj nije naletio na nekakvu širu publiku, ali ja od toga mogu reći da ne odustajem. Nerin glazbeni ukus vidljiv je i na pjesmi Alamo, koja je na tragu američkih big bandovskih izdanja. Snarky Puppy mi je trenutno ono aktualan band i baš sam nedavno bila na koncertu u Beogradu i to mi je definitivno jedan od najboljih koncerata ikad. Nešto neobjašnjivo se događa na tim koncertima i je onak energetski je jako, jako napucano i to je ono što mi je zapravo super. Tako da sam svakako njihovog izričaja malo pokupila u ovoj novoj pjesmi. A i Olja i ja dijelimo tu ljubav prema Snarky Puppyu, pa je možda brass sekcija malo više raspisana u tom smjeru. Tako da to je nekakav funk soul fusion koji sigurno ima neku primjesu i popa da bude onak pitki možda ljudima i publici. Ljubav prema glazbi i pjevanju Nera je otkrila, kako kaže, usporedno s izgovorom prvih riječi. Jasno ti je da nešto jako voliš i želiš, ali trebaš imati nekoga ko će te uzeti za ruku i odvesti do neke destinacije koja će onda to i napraviti da ide u nekom smjeru. Tako da hvala mami i tati ovim putem što su slušali i znali slušati. Pa sam vrlo rano zapravo i počela pjevati onako i u kolektivu, u zboru, u Osječkim zumbićima, onda su došli Brevis i sve to skupa sa tim projektima. S godinama su stigli i ostali projekti, poput benda Electric Porn te akapela sastava Akvarel. Akvarel je sigurno nešto najposebnije u čemu sam sudjelovala, budući da u Hrvatskoj još nije zaživio taj akapela, možda izričaj, jedni od rijetkih smo, ako ne i jedini koji se bavimo na takav način sa glazbom, dakle isključivo glasovi, nema pratnje instrumenata. I to je još jedna zapravo suradnja sa Oljom, na taj način sam i upoznala Olju Dešića koji je dugogodišnji suradnik Akvarela i aranžer. Nedavno smo izbacili baš ovaj novi album koji je poseban jer je u pitanju slavonska glazba, tradicionalna glazba, ali na taj pop, jazz, akapela način, pa je ovaj po tome specifičan. Iako uživa sudjelovati na različitim projektima, Nera se ove godine publici odlučila predstaviti prvim samostalnim singlom Jednostavna stvar. U svakom trenutku ono mi prođe kroz glavu misao da bi bilo lijepo okušati se i u autorstvu i u nekakvoj svojoj glazbi, jer to je kao tva mala beba koja ono, gledaš njezin ono, napredak, rast od nekih začetaka, od prvog stiha koji ti padne na pamet, do onda konačnog proizvoda koji bude onak wow, jer je nešto tvoje. Olja Dešić glavni je krivac i za Jednostavnu stvar, čiju su glazbu snimila tri vrhunska instrumentalista iz Chicaga koja surađuju s brojnim poznatim izvođačima, Chris Miskell, Maurice Fitzgerald i Walter English. Ti ljudi su ono, možemo reći, izmislili tu vrstu glazbe, tako da im je ono u srcu im je taj mikrogroove i ta svirka. Tako da je baš mi je to bila lijepa suradnja jer su zapravo to sve ljudi koji ja neizmjerno cijenim i surađuju s nekakvim mojim, mogu reći, pjevačkim i instrumentalnim uzorima. Nera je u lipnju potpisala ekskluzivni izvođački ugovor s najvećom domaćom diskografskom kućom Croatia Recordsom. Dva su singla vani, a o novima se već razmišlja. Težim albumu, to definitivno, jer ono već sad imam viziju kao koja bi mogla biti iduća pjesma, kakva, ono, htjela bi da album bude šarolik u skladu s tim koliko toga i volim slušati.
ali što više koncerata, htjela bi ono, okupiti nekakvu svoju ekipu bendovsku koja bi se onda time bavila. Htjela bi imati što više zapravo suradnika, da ne bude samo jedan na jedan, trenutno samo sa Oljom radim i to mi je divno, ali bi voljela imati i muzičare koji će to svirati i sa mnom skupa na nekakvim probama raditi i aranžirati te pjesme, tako da to je nekakav korak dalje. Nerina želje za što više koncerata ostvarit će se već ovo ljeto, u kojem planira učiniti još koji korak više prema albumu Prvijencu. Biće svakako svirki, u svakom slučaju sa 100 bendova s kojima trenutno radim. Promocija singla svakako, to mi je definitivno u planu, ono, radio tour, jel, i to sve skupa. I naravno rad na novim singlovima. Sad, obzirom da sam promijenila adresu i u Zagrebu sam, živim sama, što mi je zapravo i super u jednu ruku, a i ne baš u neku drugu, ali ovaj dio koji je dobar volim iskoristiti maksimalno, a to znači da nikom ne smetam kad se dernjam po stanu i pjevam i smišljam. Još moram nekako klavir dovući iz Osijeka do Zagreba i onda mislim da ću se tome maksimalno posvetiti i pisanju, zapravo jako volim pisati. Tu i sad, jako nazire se pad. Neki on bude slobodan, od ovog sunca nemam hlad. Požega je festivalski grad od 1969. godine. Ovogodišnjim izdanjima Aurea Festa Požega, nizom kulturno-glazbenih sadržaja kroz 4 dana, od 29. kolovoza do 1. rujna, obilježit će se 50 godina festivalske tradicije. Festival dobrih vibracija u četvrtak 29. kolovoza glazbeno otvara Big Band Požega, kojem će se pridružiti sve popularnije mlada glazbenica Nela, uz koju će još nastupiti i Renata Sabljak, Bruna Oberan, Marko Kutlić i Jure Brkljača. Jazz večer upotpunit će još Rafael Racing i Soul Gift Band. U petak 30. kolovoze na središnjem gradskom trgu održat će se Aurea Fest popularne glazbe. Svoj nastup do sada su među ostalima potvrdile mlade snage domaće scene poput Antonele Doko, Adriane Baković, Luja Kelić, Nele, Roka Vuškovića i Dominika Blažeca, ali i onih iskusnijih poput Igora Delača, Bosutskih Bečara te Vranca. Dan kasnije u dvorani glazbene škole Požega nastupit će glazbena diva Gabi Novak u pratnji sina Matije Dedića, jednog od najboljih jazz pijanista ovih prostora. Nakon toga na središnjem Požeškom trgu slijedi Aurea Fest Zlatne žice Slavonije, gdje će tradicionalno biti predstavljene nove pjesme na najpoznatijem i najdugovječnijem tamburaškom festivalu u svijetu. Slavonske Lole, Stjepan Njeršek Štef, Boris Čiroga Šparac, Šima Jovanovac i Kristali samo su neka od imena koja će nastupiti te večeri. Glavni događaj ovogodišnjeg Aurea Festa je nedjeljna retrospektiva Požeškog festivala pod nazivom Pjevaće Slavonija, na kojoj će biti izvedene festivalske uspješnice od 1969. godine pa sve do danas. Neke od njih su Pjevaće Slavonija, Dan plavetan kao lan, Laže selo, lažu ljudi, Slavonijo, ja sam tvoje dijete, Sve poštivam, svoje uživam, I nati se Slavonijo, Kuća na kraju sela, Sve ona meni, Tajna najveća, Dženka, Snaša, Vranac. Laže selo, lažu ljudi, da te nisam prebolio. Laže cigan, laže pjesma, ja sam sve zaboravio. Nek mi pjesma dušu dira, nek mi ona život znači. Sve ću dati, samo sviraj, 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 nemoj stati. Mnogi drugi ovih su dana predstavili drugi singl sa svog budućeg drugog albuma. Njihov dinosaur s 10 instrumenata, 3 glasa i 2 solaže jedne za drugom nosi sve značajke pravog laganog ljetnog hita. Iza na prvu jednostavnog i šaljivog teksta stoji dublja ekološka poruka, a još dublje krije se problematika bivanja u različitom društvu. Dinosaura prati i prigodni video spot koji slijedi zadnjeg dinosaura na zemlji. S vjernim pratiteljem Sisavcem Lisicom prolazi kroz tragikomične situacije u želji da pobjedi samoću i dosadu. U ovom spotu glumi Ivan Perković, trubač mnogih drugih, dok je redatelj Filip Kovačević, basist benda. Za kameru se opet pobrinula stalna suradnica Anita Nađ.